najavama već ovaj tjedan. Poljupci i zdravica između premijerke i umirovljeničkih vođa navodno su nagovještaj ljepše umirovljeničke budućnosti. Umirovljenici potpisivanje sporazuma smatraju povijesnim činom, nadajući se da će im se mirovine popeti na razinu iznosa koji imaju umirovljenici u zemljama koje imaju slične sporazume. I sve su one do sada uspjele da podignu mirovinu, i to najniža je u Slovačkoj 60% od prosječne plaće, u Mađarskoj je došla do 68 sa 36, a u najviša u Španjolskoj na 95%. Teško je zapovjerovati ako znamo da je prosječna mirovina 2160 kuna, a da više od pola milijuna umirovljenika ima mirovinu manju od 2000 kuna. Vijeće će imati savjetodavnu ulogu, a vlada i njezini ministri morat će prihvaćati sve njihove primjedbe. Morat će još bolje i jače raditi na poboljšanju položaja umirovljenika, ali i života starijih osoba u Hrvatskoj općenito. Na potpisivanju sporazuma premijerka je neodgovornim ocijenila odsutnost oporbe pri izglasavanju proračuna, a nije propustila ni pohvaliti se kako se oduprijela pritiscima koji su zahtijevali smanjenje mirovina za sljedeću godinu. Danas naš kolega, jedini saborski zastupnik, kukuriče na nekom drugom dvorištu za neke druge opcije, a ne za umirovljenike Republike Hrvatske. Najzad i oni su mi dali glasove te da bude zastupnik u Saboru Republike Hrvatske. Jedino Hrvatska stranka umirovljenika, na čijem čelu gospodin Hrelja, nije pristupila potpisivanju ovoga sporazuma. Gospodin Hrelja je danas sa evo svojim prijateljima na nekom drugom lijepom mjestu, što razumijemo, međutim, ostajemo otvoreni. Na odgovor se nije dugo čekalo. Vijeće je, smatraju, u Hrvatskoj stranci umirovljenika sastavljeno od vladajućeg kadra i još nekoliko ljudi iz HDZ-ovskih satelitskih stranaka. Svrha je, kažu, tih strančica podupiranje vladinih rješenja i onda kada idu na štetu umirovljenika. Umirovljenicima samima nije važno tko je stranka, a tko strančica. Njima je važan povratak dostojanstva i mirovine primjerene življenje. Nakon svega viđenog i proživljenog, dok se ne vide konkretni koraci, teško je vjerovati u čudotvornost jednoga vijeća.